Kupanje u moru odavno nije jedini motiv dolaska na Kvarner. Šetnice i vidikovci poput ovog u Moščenicama, neretko bez obzira na vrućinu, za strance su očaravajući. We are here for 4 days and this is the second time that I'm here, or the third actually. The very first time I was sleeping between the rocks 20 years ago. Now times are changing and I really enjoy the kindness of the people here. And the nature is lovely here, the beaches are perfect. And this little town here, Moščenička Draga, is one of my favorite ones. So I'm really happy to be here. Statistički gledano, ova je turistička godina u minusu. Nepredvidiva je i promjenjiva. U prvih 7 mjeseci Primorsko-goranska županija imala je 1,8 milijuna dolazaka i 9,4 milijuna noćenja, što je minus od 2%. Ono što je nama strateški cilj prema strategiji razvoja turizma Kvarnera je da povećavamo udio noćenja u predsezoni i posezoni u odnosu na glavnu sezonu i cilj nam je da do 2030. taj udio i omjer bude 40% predsezona posezona, 60% glavna sezona. Cilj je povećanje kvalitete i održivi razvoj, kažu, da se s manje gostiju napravi isti financijski rezultat. Trenutno se na području Kvarnera odmara čak 200.000 gostiju, što predstavlja veliko opterećenje za destinaciju, i to prometno, sigurnosno i zdravstveno opterećenje. Govorili smo puno o tome i kad smo pripremali samu sezonu, ako se sjećate svih onih sastanaka i sa interventnim službama i policijom i ostalima. Naravno da tu postoji problem i sa radnom snagom, odnosno da interventne službe ne mogu povećavati broj svojih djelatnika tijekom glavne sezone, kako se povećava broj ljudi na samoj destinaciji. Tako da sigurno da treba paziti na sve to zajedno i zbog toga je i cilj na neki način da se smanjuje to opterećenje tijekom glavne sezone, naravno i zbog pritiska i na infrastrukturu, ceste, gužve i sve ostalo, i povećavaju se ti brojevi dolazaka u predsezoni i posezoni i da stvaramo motive dolaska na destinaciju tada. Cilj je i ostati realan te ponuditi kvalitetu za adekvatan novac, jer statistika pokazuje da u ovoj minusima obilježenoj turističkoj godini plus ostvaruje smještaj s 5 zvjezdica, i to kako u hotelima, tako i u kućama za odmor te apartmanima, bez obzira što se mijenja struktura gostiju. Slovenci su u plusu za 2%, Hrvatska je stabilna na nivou prošle godine, Mađarska bilježi plus 8% u noćenjima, te Poljska plus 9%, dok se primjećuju minusi kod Njemaca. Njemci su minus 12% od početka godine. Mislim da sa Njemačkom moramo biti vrlo pažljivi iz razloga jer Njemačka nama čini 30% udjela u svim noćenjima. Njemci znamo da su iznimno osjetljivi znači na te promjene u cijenama, odnosno na odnos između cijene i kvalitete. Njemce i Italijane tako zamjenjuju Česi, Poljaci i Mađari. Cijene im izgleda nisu problem. And the price. The price is also it's okay for us. We booked a bit late, but actually it's absolutely okay for us. Odrediti pravu vrijednost za novac, čini se, ključ je uspjeha u turizmu ove godine pogotovo. Pa ja moram reći da smo mi jako zadovoljni sa sezonom. 6. mjesec je bio jednako i prošle godine, 7. je čak nešto nama malo i bolji. S tim da što se konkretno tiče našeg restorana, tu se vidi jedna razlika što je ove godine bilo dosta više naših gostiju. Kvarner će 2026. godine biti evropska prijestolnica gastronomije. Velika je to čast i obveza. Ugostitelji na Kvarneru su oprezni. Kažu kako s cijenama ne pretjeruju oni koji rade tijekom cijele godine i žele zadržati goste i reputaciju. Mi konkretno neke minimalne korekcije smo napravili, čisto iz razloga jer nam je nabava porasla za neke proizvode, znači tu riba, škamp i tako dalje, ali ono što nismo morali, stvarno nismo dirali, jer ja smatram da to nema potrebe. Što će donijeti kolovoz, sa sigurnošću se ne zna. Kolovoz trenutno ima minus 3% u noćenjima, ali čak 20% plusa u dolascima.
I nije greška, znači provjeravali smo više puta. Puno, puno više ljudi ima trenutno na samoj destinaciji. Noćenja su tih minus 3. Hoteli bilježe plus 3% noćenja sad u ovih 5 dana kolovoza. Kampovi također plus 3. Minusi su u objektima u domaćinstvu. Tako da tu je negdje minus 8. U Bavarskoj počinju školski praznici, Italijani su krenuli na odmore. Hoće li nam popraviti prosjek ili ćemo se u ovoj post-korona turističkoj eri morati oslanjati na sjeveroistočne susjede, ostaje za vidjeti.